Na jutre budze bar sceplo, brojno i njestabilno za slunečnima periodami i kratkotirvacima lokalnima za poramizo Ranša temperatura budze od 16 po 20, a najviša dnjova od 30 po 31 stupenj. Na večar možljivi lokalni zapori. Na stredu na sjeveru žemi budze švižejše za kolo 5 stupnji za slunečnima intervalami. U drugih krajev su načas možljivi dižđa bo lokalni zapori za shirmenjom. Dnjova temperatura budze od 24 po 29 stupnji. U druge polovki tižnja bude slunečno Все цеплейшее.